Ono što vas objedinjuje i što sve nas u Hrvatskoj objedinjuje je sjećanje na slavne dane kada je prije više od 30 godina mali broj ljudi branio Hrvatsku. Od tada je prošlo puno vremena, jedna cijela generacija, jedan cijeli ljudski radni vijek i neke stvari danas bivaju u meni, barem jesu jasne ili što su bilo tada. Očito neko vrijeme treba da prođe. Naš zadatak, barem ga ja vidim kao zadatak, zadatke i naređenja ljudima ne mogu davati, osim djelomično i u određenim uvjetima vojsci. Naš zadatak, kako ga ja vidim, je da se sjećanje na istinu, a istina je uglavnom bila čista, dobra za nas, ne izgubi, da se njeguje ne kao agitacija, ne kao propaganda, nego kao naprosto jedan duh časti prema onome što su ljudi, vi i oni kojih danas nema ovdje i onih kojih uopće nema među nama, dali da se Hrvatska obrani prije više od 30 godina. U teškim uvjetima, bez međunarodne pomoći, pod embargom i bez drugarskog naprijed ili hvala za ono što je Hrvatska vojska napravila, ne samo za Hrvatsku. Tu smo čisti i svoje na svome, nego i za regiju i za neke druge koje nakon 30 godina žele svoditi račune i ne žele vidjeti očite stvari. Mi imamo državu koja je kompletirana, ali nije kompletirana kao borbeni komplet, nego je kompletirana kao jedan povijesni projekt, možda je projekt presuha riječ, kao povijesno poslanje o kojem su razmišljale, nadale se, sanjarile, onda dugo vremena nisu, opet jesu generacije naših ljudi. U tome ste sudjelovali sa srcem, preuzimali veliki rizik, u vremenima stalno se vraćamo u ta vremena, jer tim povodom smo se danas ovdje našli, kada su stvari bile neizvjesne i kada ništa nije bilo garantirano, ništa nije bilo dato zdravo za gotovo. Za to se trebalo izboriti, a pomoć izvan Hrvatske je bila mala, ako i to. Time je vaša zasluga, vaš doprinos veći. S tim riječima ja zaključujem svoje prigodno obraćanje. Vam još jednom čestitam od srca, onima koji ste danas ovdje, onima koji zbog obaveze i udaljenosti nisu mogli doći, i naravno onima kojima se ne možemo direktno obratiti jer više nisu među nama, ali sjećamo ih se o priznanja i priznanja njima. Živio. Niča Iveta. Prepoznali smo se u vašim riječima, malo dobrih ljudi branilo Hrvatsku. Stoga vam kao vrhovnom zapovjedniku Oružanih snaga Republike Hrvatske smo zahvalni na ovim odličijima. Ona su više od osobnog priznanja. Ona su potvrda čestitosti i smisla naše žrtve, patnje, bolu, ranjavanja i nažalost života mnogih. Da Hrvatske nije, da Hrvatske nije,